Velika, velika vijest za mjenjačnicu Crypto.com, velika, velika vijest za Samsung, za jednog giganta tehnološkoga i naravno velika, velika vijest za cijelu kripto zajednicu. Jučer na večer imali smo live stream tamo u 8 sati samo za članove mog kanala i neko je baš pitao pitanje što Samsung radi po pitanju kriptovaluta, zašto nema nikakvih vijesti vezane za Samsung i onda sam ja ljudima rekao kako nema? Pa možda smo mi propustili onu informaciju, možda ste vi propustili jer ja sam o tome pričao prije dosta mjeseci da Samsung razvija svoj kripto novčanik, da će Samsung u svim zemljama u svijetu uskoro prodavati mobitele koji će već imati kriptonovčanik, da Samsung to već testira u nekim zemljama i tako dalje. I mi smo tamo jučer spomenuli Samsung i danas opala brutalna vijest. By the way, vi ste na kanalu Kripto Teme, ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, ovo će biti luda godina za kriptovalute i sve ćemo vijesti ovdje ispratiti tako. Tako da budite ovdje, budite na izvoru. Hvala vam najljepša svima. Koje su to vijesti danas koje je podijelio kripto.com? Idemo se odmah baciti na njihovu službenu objavu da se prebacimo. Znači, kripto.com, ovo je njihova stranica, sklopili su veliko partnerstvo kripto.com i Samsung, znači njihovi novi uređaj koji će ići. Napravili su update i evo recimo, Samsung, Samsung Galaxy z Fold uređaj ili ovaj posljednji Samsung Galaxy z Fold 4, imati će u sebi, imati će u sebi kripto.com aplikaciju. Ovo je velika stvar. Ovo je velika stvar. Ja ne znam koliko će uređaja Samsung prodati. Ja sam osobno na, na iPhone. -u. Međutim, međutim. Apple, Apple će pratiti ove poteze, to je moje osobno mišljenje. Mislim da Apple neće moći ignorirati ovakve poteze. Nove generacije dolaze, nove generacije ne zanima što tehnološki gigant misli o nečemu. Nego nove generacije žele da se tehnološki gigant a, privikava njima, njihovim potrebama i njihovim željama. Mi u ovom trenutku pričamo o 420 milijuna ljudi u kriptu. Neki stručnjaci kažu u sljedećem naletu, u sljedećem valu, u sljedećoj euforiji koja nas neminovno čeka, mi to ne znamo da li će biti za godinu ili dvije, možda i tri, ali nas čeka, kažu da će u kriptovalutama biti jedna milijarda ljudi. Šta mislite, hoće li jedan Samsung biti sam u toj tržišnoj utrci, da li će im giganti kao što su mnogi drugi prepustiti taj dio kolača koji je sve veći ili će se i drugi uključiti u priču? Ja se baš ne bih kladio da će to ovi ovaj prepustiti Samsungu da zavlada s tim tržištem.